čemu se radi? Radi se o kratkoj uputi kako napraviti predefinirane template mailove unutar Gmaila, odnosno takozvane canned responses. To su mailovi koji imaju predefinirane hedere, zaglavlja, slike u sebi, tako da ne morate svaki put ubacivati dodatne materijale u sam sadržaj ili tijelo poruke. Na taj način se može riješiti liste aktualnih narudžbi svim grupama, da se ne mora ulaziti u svaku grupu, slati sa svake grupe jedan te isti mail. Na ovaj način možete sa svoga osobnoga Gmail akaunta slati na sve grupe jednu poruku kroz takozvane template mailove ili odnosno canned responses. Pa ja ću vam sad demonstrirati kako se to radi. Znači, prvo i osnovno trebate unutar Gmaila otvoriti settings ili opcije i pod settings ili preferences ili postavkama morate odabrati laboratorije. Znači, ovdje u ovom nizu imate takozvane labs. Kad upišete labs, ono što trebate ovdje tražiti je predefinirani, unaprijed pripremljeni odgovori. Možda će vam se ovdje pojaviti unaprijed pripremljeni odgovori. Na engleski je to canned responses. Canned, upišite canned pa će vam automatski pronaći to što treba, što vama treba. Canned responses. I kliknete na omogući. Kako ste to kliknuli, automatski će biti uključen taj dio, jedna eksperimentalni dio unutar Gmaila koji vam omogućava izradu takvih vrsta mailova. Pa primjer. Otvorimo sad novu poruku. U novoj poruci definiramo, ne znam, predmet je obavijest. Dvotočka. Primatelji će biti naravno oni koje ćete vi slati već, a ovdje ćete biti dragi članovi, tako, a tu će biti lijepi pozdrav. I sada ću iskoristiti i od nekog drugog maila, recimo sa foruma. Evo ga. Znači, sve aktualne narudžbe mogu se pronaći na ovim, popis članova je tu i tu i tako to. I kao ovakav mail ne šaljemo nikome, nego samo smo ga pripremili i odaberemo ovdje dolje jednu strelicu koja nam otvori pripremljeni odgovori. I sad novi pripremljeni odgovor odaberite i nazovite ga kako vi želite. Obavijest za GSR grupe. U redu. To znači da svaki put sljedeće kad budete išli na novu poruku, upisali ovdje, ne znam, GSR grupe koje ste napravili, znači ubacujemo za aktivu, za istok i za Rijeka 1, znači ovu novu grupu, i predmet navezimo neki oba, i ovdje odaberemo, znači sada čim smo to napravili, ovdje odaberemo pripremljeni odgovori, obavijest za GSR. Želite? Dobro. Ovdje, pripremni odgovor. Nova poruka. Pripremljeni odgovor. Aha, umetani. Evo ga. A primatelji? GSR grupe. Znači, na ovaj način sam ja automatski iz Google grupa, iz kontakata, ubacio tri grupe i šaljem na predefinirani tekst ili unutar ovog. Što se tiče automatskog prilaganja dokumenata, to ne radi, nažalost. Znači, ne može se automatski priložiti nekakva tablica u Gmailu.
ali ja mislim da će se to automatski prijaviti, pokazati svakome ko ima ove linkove ovdje atačirane u tom dijelu. Tako da evo, ja ću sad poslat primjer, pa vidimo. Ovo je automa... Samo istok, samo zapravo sam sebi. Otvorim mail, ja vidim te aktualne kontakte jer su mi ovdje, evo. Znači, tako izgleda mail dobiven sa GSR grupa ako ste ih slali na ovaj način.